svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik ima 4 uvjeta. Da bi bilo naše svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik, moraju se ispuniti 4 stvari da bi bilo ispravno svjedočenje. Kada kažem ja svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Šta znači svjedočiti da je Muhammed Allahov poslanik? A od uvjeta jeste da je Muhammed Allahov poslanik, da prihvataš sve ono što je obavijestio. Sve ono što se kaže, na kraju rekao Allahov poslanik alejhi selam, ispostavi se da je vjerodostojno, da je to vjerodostojno, da nije iznešena laž, da mu nije pripisano, već doista je on to rekao. Obaveza, ako tvrdiš da je Muhammed Allahov poslanik, ako si iskren u svojoj tvrdnji, ako si dakle musliman, onda moraš sve da prihvatiš. Moraš da prihvatiš, bez obzira da li se to slagalo sa tvojim razumom ili ne. Da li tvoj razum to mogao shvatiti ili ne. Obaveza je to prihvatiti da kažeš, jes, to je istina. On ne govori po svojim prohtjevima, nije to govori od sebe, to je objava. To što nam je on dostavio, to što je on rekao, desilo se to i to, desilo se to i to, propis je takav i takav, tako treba, to mu je objava, to nije on od sebe govorio. Poznati su brojni primjeri da kada bi bio upitan Imam Buhari u ovoj knjizi koju sam sinoć spominjao, jeli, o čvrstom pridržavanju za Kitab i Sunnet, savjetujem da se iščitava ta knjiga, to je 96. knjiga unutar Buharinog sahiha. Imam Buhari, dakle, podijelio je svoj sahih na 97 knjiga, nije na 8 knjiga, kako je štampano, ali na 4 velike. Na 97, pa otpočinje knjiga o objavi, početku objave, knjiga o imanu, knjiga o znanju, knjiga o abdestu, knjiga o namazu i tako dalje. Završava knjiga o čvrstom pridržavanju za Kitab i Sunnet i zadnja knjiga, knjiga o Allahu jednoći. Ova 96. knjiga o čvrstom pridržavanju za Kitab i Sunnet, potrebna, vrijedna, da vidimo kako su se naše prethodne prve generacije, ashabi, kako su se pridržavali Kitaba i Sunneta u običnim stvarima. Kako, na koji način? Pa tamo Imam Buhari navodi poglavlje da poslanik alihi salacom nikad, da poslanik alihi salacom je znao reći ne znam. Nije govorio od sebe. Želi da dokaže da poslanik alihi salacom nije govorio od sebe. I želi da dokaže da njegovi sljedbenici ne smiju govoriti od sebe. Već da ono što ne znaju da kažu ne znam. Poslanik alihi salacom kada bi bio upitan, spominje se u pojedinim hadisma, da je rekao ne znam ili da je šutio dok nije došla objava. Bio bi upitan pa je šutio. Nakon toga primjećivali bi se tragovi da mu dolazi objava, da mu čelo orosi u zimskim danima, da mu čelo orosi. Bilo, dešavalo se ashabi da je jednog od njih noga bila ispod poslanikovog koljena, sallallahu alejhi ve sellem, toliko blizu sjedio pa stavio ovako nogu, kaže osjetio sam, propada mi u zemlju noga. Dolazi objava teška, inna se nulqi alejka qawlan thaqila, mi ćemo ti težak govor objavljivati u svakom smislu. Pa kaže kao da hoće da mi zdrobi nogu. Nakon toga bi rekao gdje ona i što je postavio pitanje, neka pita ponovo. Kada bi pitao, dobio bi odgovor. Dobio bi odgovor. Pa dakle i to poglavlje posebno preporučujem za čitanje. Pa dakle, jedan od uvjeta, prvi uvjet ispravnosti i vjerovanja da je Muhammed Allahov poslanik, alejhi selam, da prihvatiš sve što je došlo, bez obzira što to možda ti ne možeš da shvatiš, obaveza ti je. Kao što Ebu Bekr radijallahu ta'ala, kada mu je rečeno, jesi ti čuo šta priča onaj tvoj prijatelj, priča da je sinoć bio u kucu, da je klanjao u kucu i da se vratio. Iz Medine da se ode u Jerusalem, u kuc, Palestinu, u toku noći i vrati se. Kaže, je li to rekao on? Jest, kaže, završeno. Ja mu svjedočim veće od toga. Više od toga. Tad razum nije mogao da shvati i prihvati da se može otići doista i vratiti. Jer zbog toga se ovi bunili. Ali iman, svakako. Iman to prihvata. Pa nešto, možda razum, jer islam ne dolazi sa nemogućim. Dolazi možda u određenom vremenu neshvatljivim. Tad je to možda nije bilo moguće shvatiti, ali danas jest. Nije nemoguće. Imam treba da te natjera da prihvatiš. Pa poznato je ono, krilce, mušice. U jednom krilcu da je otrov, u drugom lijek. Pa mnogi su odbacili taj hadis i počeli se smijavati zbog toga. Danas nauka dokazala. Ahmed Šakir, rahimehullahu ta'ala, u svojoj valorizaciji Musnedovog
Ahmedovog Musneda, imama Ahmeda, ima lijep govor o tome. Odgovara njima, sa onima koji se ismijavaju, odbacuju, stavljaju svoj razum ispred objave. Ne, vjernik stavlja objavu ispred svoga razuma. Pa prihvata sve što se ispostavi da je vjerodostojno, prihvata. Prvi uvjet. Drugi uvjet da ono što ti je naređeno radiš koliko si u mogućnosti. Što ti je naredio poslanik alejhiselam da radiš koliko si u mogućnosti. To je dokaz da vjeruješ da je on Allahov poslanik. Allah ga je poslao s tim da ti naredi, da ti pojasni kako, na koji način obožavati Allah. Ono što ti je zabranio da se toga ostaviš u potpunosti. I da ne obožavaš Allaha osim kako ga je on obožavao. To je četvrto. Da prihvatiš sve što je obavijestio, o čemu je obavijestio, da radiš koliko si omogućen što je naredio, da ostaviš što je zabranio i da ne obožavaš Allaha osim kako ga je on obožavao. Ti da obožavaš po svom nahođenju, zbog čega ga je Allah poslao onda? Zbog čega svjedočiš da je on Allahov poslanik? Samo tek tako, Allah ga je poslao i učinio ga svojim poslanikom da ti pojasni i dostavi kako da obožavaš Allaha. S kakvim ibadetom Allah je zadovoljan. Ha? To su uvjeti ispravnosti vjerovanja da je Muhammed Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, svjedočenje.